Prema podacima Američkog vinskog instituta, Francuska je druga država u svijetu po proizvodnji vina s preko 47 milijuna hektolitara godišnje, dok Hrvatska zauzima 22. mjesto sa 1.680.000 hektolitara. No kada je riječ o količini popijenog alkoholnog soka od grožđa, 44 litre godišnje po stanovniku, Lijepa naša je na trećem mjestu. Osnovna razlika hrvatskih i francuskih vina je što naša nose nazive sorti, a ne položaja kao što je to slučaj u spomenutoj europskoj državi. Doduše ima i kod nas vina koja nose nazive po položajima, ali uvriježeno je da su nazivi sorata na etiketi, dok je u Francuskoj je to neobično, odnosno jedino i južnom jednom dijelu imaju sortna vina, uglavnom su sva vina deklarirana sukladno položajima. I vinske regije nemaju toliko široku paletu sorata i vina kao što mi imamo. Recimo, šampanja ima svega 3 sorte, a mi ovdje gotovo svaki proizvođač ima barem 5-6 sorata uz grašinu koja je vodeća. A 25 mladih, upravo iz francuske regije Šampanj, posjetilo je vinograde veleučilišta u Požegi. Studenti obrazovne ustanove Aviz Viti Campus imali su priliku probati hrvatska vina i usporediti ih sa svojima. Hrvatska vina u pravilu imaju veći postotak alkohola od naših, stoga ih je teško uspoređivati. Drukčija su, ali i kvalitetna. Ovdje mi se sviđaju slatke sorte i imala sam ih priliku kušati. Probala sam graševinu i mogla bih ju usporediti s našim tramincem. Svih 25 studenata pohađa specijalistički vinski fakultet koji se temelji na edukaciji u proizvodnji šampanjca. Lorkan Dugan iz grada Epernay smatra kako hrvatska vina sadrže veće količine šećera od francuskih. Možemo naći neke sličnosti u samim vinima, ali razlikuje se tehnologija proizvodnje, a ovdje ima i mnogo više sorti nego kod nas. Također sam probao graševinu i slažem se da je slična našem tramincu. Ima velike količine šećera i jako je izražen okus grožđa. Na prvi gutljaj osjeti se pravi voćni sadržaj. Maximilian Pajard iz Reimsa hrvatsku graševinu smatra vrlo kvalitetnom, ali crna vina kutivačkog kraja nisu po njegovom ukusu. Ovdje je mnogo raznih sorti kojih nema u Francuskoj, a i pristupi samoj proizvodnji se razlikuju. Nisam uživao u crnim vinima, imaju preveliki postotak alkohola, ali to je moje osobno mišljenje. Sve ovisi o položaju i regijama, no u pravilu francuska crna vina su lakša. Moje omiljene sorte su porijeklom iz pokrajine Burgundije. Ipak domaći studenti radije odabiru domaće. Mogu usporediti Pinot Crni koji sam probao francusko vino i naš Pinot Crni kad bi se usporedilo da kako po kvaliteti bi rekao sigurno da je naš Pinot Crni puno bolji, samo što Francuzi eto imaju svoje ime i neki marketing. Po tome, a po kvaliteti da kako možemo parirati s njima i mogu reći iskreno da smo i bolji. Studentica Požeškog veleučilišta Monika Jozefina Lukić u travnju je posjetila regiju Šampanj i Aviz Viti Campus. Većinom smo kušali šampanjce, znači što znači da njihova vina kao baza treba imati veću kiselinu i manje šećera, znači naša vina su više slabija i punija šećera, tako da je razlika velika, ali opet oni imaju drugačije podloge zemlje i za vinograde ovoga, sađeni su na drugačijim podlogama. Tako da svaka vinska sorta i vino se razlikuju od mjesta do mjesta. Oni idu za time, znači da imaju manje sorata, ali više, veću količinu grožđa. Dojam o vinima ovisi o tome tko ga konzumira i njegovom ukusu. Ali svaki dobar proizvod pronalazi i potrošača. Mi u Hrvatskoj imamo kategorije vina kakvoće koje vani nisu toliko rašene, stoga imamo stolno, kvalitetno i vrhunsko vino. Normalno da vrhunsko vino podrazumijeva nekakva ograničenja u proizvodnji grožđa i vina i da je samim tim snažnije u tijelu i kompleksnije, ali o samom nekakvom komparaciji kvalitete vina među zemljama je teško govoriti, jer svako područje ima u biti nekakvu perjanicu koja ga krasi. Praktični dio nastave na fakultetu ovih studenata uključuje brojna putovanja u druge vinske pokrajine kako bi stekli što više enološkog iskustva. Kada je riječ o budućnosti i pronalasku posla u svojoj struci, optimistični su. Imate dvije mogućnosti s ovim zvanjem. Prva je okrenuti se samoj proizvodnji i kreiranju svojih vina, a budući da stječemo jako široko znanje, imamo i brojne mogućnosti u marketingu samog vina.
Isto tako, prema riječima profesora Mesića, voćar, vinogradar, vinar je perspektivno zanimanje jer je u cijelom svijetu teško naći educiranu radnu snagu. U vinogradu se odrađuje veliki dio mehanizirano, ali prvenstveno od rezidbe, od zimske rezidbe pa do zahvata zelene rezidbe, berbe groža, izuzetno je bitna educirana radna snaga koja je jako dobro i plaćena. Takva radna snaga se traži od Francuske, Amerike, Južne Afrike, u cijelom svijetu nedostaje educirana radna snaga, pa i kod nas.